Letio sam s jedne strane galaksije na drugu. Vidio sam mnogo čudnih stvari, ali nikad nisam vidio ništa što bi me uvjerilo da postoji jedna svemoćna sila koja kontrolira sve. Ne postoji mistično energetsko polje koje kontrolira moju sudbinu. U svakom slučaju, to je sve puno jednostavnih trikova i gluposti. Zapamtite, sila će uvijek biti s vama. Uvijek. Star Wars.